Počinje podcast Mrežnica. Želim vam dobrodošlicu. Naš današnji gost, gospodin Božo Kovačević. Najprije dobrodošli po prvi put u podcast Mrežnica. Još bolje vas našli. Hvala vam najljepša. Baš mi je čast i zadovoljstvo vidjeti vas ovdje. Za one koji možda ne znaju. Nekada političar, ja vas se sjećam kao političara prije svega. Nemojte se, baš ste se slatko nasmijali. I ja se sjećam. Da. Ministar, bili ste veleposlanik Republike Hrvatske u Ruskoj federaciji, dakle diplomat ste i s iskustvom. Mogla bih zapravo reći stručnjak za međunarodne odnose. Da, predavao sam 10 godina teorije međunarodnih odnosa. Tako je. Onda nema bolje osobe koja bi nam mogla danas u ovim našim podcastima u kojima, kako ja kažem uvijek, želimo razbistriti sve ono što nam se događa, što se događa svijetu. Nema bolje osobe od vas da nam objasni što se to zapravo u ovom trenutku događa. Jednostavno je činjenica da dok mi ovo objavimo, vjerojatno će biti još niz nekih novih događaja koji će puniti novinske stupce na geopolitičkoj razini. Burna su vremena. Kako se moglo dogoditi, gospodine Kovačeviću, da barem što se Europe tiče, veći skoro neprijatelj od Putina postane u ovom trenutku neprijatelj pod navodnicima Trump? Pa to je posljedica činjenice da europske političke elite nisu na vrijeme osvijestile potrebu da se Europa konstituira kao subjekt međunarodnih odnosa, kao autonomni subjekt međunarodnih odnosa, što između ostalog znači da bi trebala postojati autonomna europska vanjska i sigurnosna politika. Europa je uljuljana u više desetljetnoj sigurnosti koju je jamčio NATO savez, u potpunosti prepustila da joj sigurnosne i vanjsko-političke ciljeve određuju Sjedinjene Američke Države. A interesi Europe i Sjedinjenih Američkih Država nisu uvijek bili identični, a sad se pokazuje da su predodžbe uopće o tome što treba biti nacionalni interes i kako se treba definirati arhitektura europske sigurnosti, da se u tom pogledu danas američke predodžbe od europskih znatno razlikuju, a Europa nije u stanju ni jasno definirati ciljeve i strategije za njihovo ostvarivanje, niti je dosad bila, sad se nešto intenziviralo i unutar Europske unije, niti je bila sposobna jasno se postaviti ponajprije prema predsjedniku Trumpu. I u posljednjih nekoliko tjedana zaredale su oštre kritike različitih think tankova i različitih publikacija unutar Europske unije koje bez okolišanja europske lidere nazivaju beskičmenjacima. Mislite li vi tako? Pa ne mislim da su baš sasvim beskičmenjaci, ali mislim da nisu dovoljno odgovorno pristupili obavljanju svog posla. I to ne samo postojeća garnitura, nego i prethodnici, komisija predsjednika Junckera. Tijekom prvog mandata predsjednika Trumpa postalo je jasno da se Amerika promijenila, da američke političke elite na drukčiji način definiraju nacionalne interese nego li je to bilo prije. I u tom razdoblju prvog mandata predsjednika Trumpa u Europi su intenzivirane rasprave o strateškoj autonomiji, ali kako je Trump izgubio izbore nakon svog prvog mandata, Europa se opet uspavala, očekujući valjda da će sve biti vraćeno na isto. Ali tijekom mandata predsjednika Bidena mogli su se uvjeriti da to nije tako. Jer Biden nije poništio sve Trumpove odluke, niti je recimo nastavio pregovore o TTIP-u, Transatlantic Trade and Investment Partnership, nego je Europu u sve većoj mjeri tretirao zapravo kao drugorazrednog igrača, premda je na protokolarnoj razini i dalje bio uljudan. Novi mandat predsjednika Trumpa za europske političke elite očito je bio šok, a sam predsjednik Trump je tijekom svog prvog mandata mnogo toga naučio o vladanju i upravljanju i on je od prvog, zapravo još i prije nego je preuzeo mandat, jasno definirao strategiju
preuzimanja američke države. To se sastoji od preuzimanja Kongresa i Senata, što znači da su tamo u republikanskim redovima ljudi koji su lojalni predsjedniku Trumpu osobno, a ne nikakvoj ideologiji i nikakvoj definiranoj politici, i to obuhvaća preuzimanje državnog aparata, takozvane duboke države, koja je Trumpu u prvom mandatu radila ozbiljne probleme. On je sad na sva ključna mjesta postavio, pa mogli bismo reći, svoje klonove koji su spremni provesti svaku njegovu naredbu neovisno o tome što piše u zakonima i u Ustavu Sjedinjenih Američkih Država. I on je sad apsolutni vladar Sjedinjenih Američkih Država. Nadamo se da za to apsolutno vladanje ipak postoji rok, premda nije sigurno, jer on je iskazao ambiciju da i nakon isteka roka ostane predsjednik, što je pokušao državnim udarom provesti 6. siječnja 2021. godine. Dakle, predsjednik Trump, koji je tijekom te 4 godine dok nije bio na vlasti jasno razradio strategiju vladanja, od prvog dana je počeo provoditi svoje politike na unutrašnjem planu koje se svode na zapravo nevjerojatnu polarizaciju društva i na pokušaj uništenja opozicije u Sjedinjenim Američkim Državama, a na međunarodnom planu je on u potpunosti odbacio liberalni internacionalizam kao ideološku osnovu za američku vanjsku politiku, uvodi neku vrstu izolacionizma u okviru modificirane Monroeve doktrine, što između ostalog redefinira i odnose prema europskim saveznicima, s tim da je i u njegovoj strategiji nacionalne sigurnosti Kina ipak definirana kao suparnik i to je naslijedio od prethodne administracije. Inače, on na unutrašnje-političkom i na vanjsko-političkom planu radi sve suprotno onome što je radio predsjednik Biden. Nema povratka na staro. Recite mi, kad ste sad, malo ste spomenuli Kinu, ali je li ovo sve što se događa? Prije s Venezuelom smo počeli godinu, sad je aktualan je Grenland. Mislite li usput rečeno da će ga on dobiti, uzeti? Je li to sve na kraju samo zbog Kine? Pa Kinu Amerika definira kao glavnog suparnika u sustavu međunarodnih odnosa, zasad ponajprije kao ekonomskog suparnika, ekonomskog i tehnološkog, a moguće i kao vojnog suparnika. S tim da, za razliku od Amerike, čije oružane snage su prekaljene u nizu ratova po izboru koje je Amerika vodila nakon Drugog svjetskog rata, kakve su kineske snage još je uvijek nepoznanica, ali oprezni su i jedni i drugi. To je, što se tiče Grenlanda, predsjednik Trump to objašnjava interesima nacionalne sigurnosti američke. Jasno je da bi ti interesi mogli biti ostvareni i realizacijom bilateralnog sporazuma između Danske, odnosno Grenlanda, s jedne strane i Amerike s druge strane, ali razumijevanje predsjednika Trumpa je razumijevanje trgovca nekretninama i on je vrlo jasno to obrazložio, ponajprije da bi dobio čvrstu podršku svoje biračke baze koja takav način razmišljanja razumije. Pa je rekao, ako Grenland ne bi bio naš, mi ga ne bi branili onako srčano kao što ćemo ga braniti kad on ostane naš. Razlozi nacionalne sigurnosti postoje, klimatske promjene čine i sve morske putove oko Grenlanda plovnim sve vrijeme. Arktik, uključujući i Grenland, je između ostalog ležište raznih minerala, osobito rijetkih minerala koji su presudni za razvoj moderne obrambene industrije i jasno je da je tu strateški interes. Ali strateški interesi se mogu ostvarivati na različite načine. Međutim, predsjednik Trump nameće jedan način ostvarivanja strateških interesa, a to je sljedeći. Ja sam najjači i mogu što hoću, a svi drugi moraju me slušati ili će biti kažnjeni. To je zapravo, možda je cilj svega da bude njegov lik i na Mount Rushmoreu.
To je sasvim sigurno jedan od njegovih ciljeva, s tim da je on već počeo primoravati ljude diljem svijeta da mu različita odlikovanja daju, čak i ona koja nije on izvorno dobio, kao što je recimo medalja Nobelove nagrade. I meni je potpuno nezamislivo da čovjek te životne dobi, takvog velikog iskustva i čovjek koji je 2 puta pobjedio na predsjedničkim izborima, da još žudi za nekim drugim priznanjima, ali očito da je nezasjetan. Radi li možda on show od politike i od geopolitike? Nama se to tako čini, a u stvari je li to možda sve zapravo pomno planirano? Znate, u Rusija kad je krenula na Ukrajinu, krenulo se, znamo kako, prije gotovo 4 godine, milijuni su tamo mrtvih. A ovaj možda osvaja na drugi način. Zapravo i jedan i drugi okrupnjuju posjed. Ili žele okrupniti posjed. Točno. Gledajte, i show da bi bio uspješan mora biti pažljivo isplaniran i minuciozno izveden. I u tom pogledu je predsjednik Trump veliki majstor. Unatoč ovako prividnoj kaotičnosti njegovih izjava i ponašanja, ja mislim da se ipak može utvrditi neka linija konzistentnosti, što ne znači da i ubuduće neće biti iznenađenja i kontradiktornih izjava. Dakle, on je još u prvom mandatu rekao: ja nisam predsjednik svijeta, nego predsjednik Amerike. Što znači da ću kao predsjednik Amerike svijetu nametati američke interese, a ne Ameriku prilagođavati interesima svijeta, ako je uopće tako nešto moguće definirati. Drugi njegov mandat obilježen je tim sloganom: učinimo Ameriku ponovno velikom, i u svom inauguralnom govoru je on vrlo jasno najavio kako on vidi to ponovno činjenje Amerike velikom. Tako da se ponovi američka prošlost. To je prošlost divljeg zapada. Razdoblje 19. stoljeća predsjednik Trump smatra najboljim razdobljem u povijesti Sjedinjenih država, jer nakon onih 13 kolonija koje su 1786. proglasile, ili koje godine već proglasile neovisnost, u 19. stoljeću došlo je do naglog širenja na zapad, i otuda taj naziv divlji zapad, ali Amerika se širila i na jug, tako da je od Meksika otela Kaliforniju, Novi Meksiko, Teksas, Arizonu, od Španjolske je otkupila Floridu, ali to je bila prisilna prodaja, i još prije toga je Luizijanu kupila od Francuske. Pokušala se proširiti i na sjever, ali je 1812. Amerika doživjela poraz u ratu protiv Kanade i otad više nije pokušavala proširivati se na sjever. Dakle, u predodžbi predsjednika Trumpa Amerika je uspješna ako se širi. To su dosadašnje američke administracije definirale kao širenje američkih interesa i, kako bih rekao, širenje repertoara sredstava za ostvarivanje američkih interesa u cijelom svijetu. Ali predsjednik Trump, kao pravi trgovac nekretninama, vidi Ameriku većom nego što je, samo ako osvoji još neki teritorij. On se vratio na tu Monroeovu doktrinu, što zapravo znači da na 2 američka kontinenta ni jedna velesila osim Amerike ne može imati utjecaj. I to je predsjednik Trump, čini se, spreman provesti, a Grenland je on pripojio američkom kontinentu i to smatra prirodnim dijelom američkog kontinenta i dijelom američke sfere interesa, što je Grenland bio i dosad, ali on nije zadovoljan samo interesnom sferom, nego on želi američki posjed nad Grenlandom, a ja ne vidim kako bi Europa to mogla spriječiti. Znači ne vidite. Čitala sam i slušala neke strane geopolitičke eksperte koji smatraju da bi čak, da je Trumpov cilj do 4.7., kada je njihov dan neovisnosti, pripojiti Grenland i onako to pompozno proslaviti, objaviti. Koliko je to realno?
Dakle, stupanj nepredvidljivosti u sustavu međunarodnih odnosa je toliko velik danas da i neke stvari koje izgledaju potpuno nevjerojatne ili apsurdne da se ipak događaju. Evo, premda je Amerika već to činila u prošlosti, sjetimo se panamskog predsjednika Noriege, ipak uhićenje predsjednika druge države je ipak rijetka pojava i činilo se teško zamislivo do prije nekoliko mjeseci, to je ostvareno. Isto je tako bilo apsolutno nezamislivo da bi Amerika kao inicijator osnivanja NATO pakta bila država koja prijeti drugoj članici NATO pakta da će joj oduzeti teritorij. Jer svrha osnivanja NATO pakta bila je odvraćanje Sovjetskog saveza od namjere da osvoji neki teritorij u zapadnoj Europi. Dakle, Amerika je bila jamac toga da nitko ni jednoj članici NATO pakta neće oteti teritorij. Znamo da je između članica NATO pakta bilo sukoba i teritorijalnih sukoba, vojnih konflikata, recimo između Grčke i Turske oko Cipra. Španjolci i Englezi su bili na rubu oružanog sukoba zbog ribolovnih zona i kvota ribolovnih. Nije se dogodio, srećom. Ali da bi jedna članica NATO pakta, i to Amerika, najavila da će drugoj članici NATO pakta oteti teritorij, to je bilo donedavno nezamislivo, ali sa predsjednikom Trumpom sve je zamislivo. Bilo je nezamislivo da neki predsjednik sam sebe reklamira kao kandidatu za Nobelovu nagradu. Ako su neki to i vatreno željeli, potrudili su se da drugi lobiraju i da daju te prijedloge. Predsjednik Trump je neskriveno lobirao sam za sebe. I zašto sve to spominjem? Dakle, to su iskustva do sad neviđena u stvarnoj politici. Mi smo mogli naići u teatru, u filmu, recimo Dr. Strangelove i slično, mogli smo naići na takve likove, ali u stvarnosti nismo baš ih često mogli sresti, a sad se stvarnost polako pretvara u parodiju. Želite reći da je Donald Trump zapravo pravi filmski lik i showman? Da, veliki showman koji je cijeli svijet pretvorio u pozornicu za svoju veliku predstavu u kojoj je on ne samo režiser nego i glavni glumac i u kojoj on propisuje pravila ponašanja. Znate kako on često kaže I like it. Ali malo mrvicu da se samo vratimo sada, dakle ne vidite kako bi Europa mogla spriječiti Trumpa da zauzme Grenland, da okupira Grenland, da ga otme što god, koju god riječ da koristili. A što bi mogla uopće Europa? Vidjeli smo sad ovo iskrcavanje nešto vojnika na Grenlandu, pa su Njemci brže bolje povukli svoje vojnike nakon što im je Trump zaprijetio carinama. Da. Mislim, igrali se on zapravo sa svima? Eto, on ispituje granice svoje moći. Sve što se dogodilo 2005. godine zaključno sa otmicom predsjednika Madura, to su sve veliki Trumpovi uspjesi i pretpostavljam da on ponesen tim uspjesima želi ostvariti i druge svoje najave, osobito one koje još do sad nije uspio ostvariti, a inzistirao je na tome da će ih ostvariti. Pretpostavljam da će ga i ljudi iz Republikanske stranke koji možda imaju utjecaj na njega, pokušati nagovoriti da sa Danskom pronađe neku diplomatsku formulu koja će omogućiti da Danska sačuva čast i možda formalno samo suverenitet, a da Grenland de facto bude američki. Ali nisam siguran da bi takav pokušaj eventualnih njegovih savjetnika mogao biti uspješan, jer očito je da predsjednik Trump misli da je on pametniji od svakog mogućeg savjetnika i u tom kontekstu, kad već spominjemo Europu i Ameriku, prvih 6 mjeseci ovog drugog
Trumpovog mandata europski lideri su veliku grešku radili kad su zapravo javno govorili o tome da nije dobro da predsjednik Trump sam pregovara sa predsjednikom Putinom ili ne barem prije nego što se konzultira s njima, jer oni to bolje znaju nego Trump. Predsjednik Trump misli da je on najbolji pregovarač, a što se tiče Europljana, njima je pokazao da je puno bolji pregovarač nego što su oni mislili da je. I što će biti na kraju zapravo s tom Europom? Bi li se mogao dogoditi scenarij, jednog jutra se probudimo, obično to bude subota ujutro dok svi onako malo duže spavaju ili nedjelja, a onda portali ili ne znam, televizijske kuće, Trump na Grenlandu sa zastavicom Sjedinjenih Američkih Država, Europa spava jer se ona mora proći vikend da ona inače reagira. Je li onda ovo, sad doista šalu na stranu, prije godinu i nešto, analitičar CIA, gospodin Larry Johnson, mi je u ovom podcastu rekao kako sve ide prema raspadu NATO-a. Je li onda sad ovo, znate, prvi čin? Da, to je jedan od stadija u raspadu NATO-a. Spekulacije o NATO-u, o tome da Amerika neće biti spremna primijeniti članak 5 povelje NATO-a, počele su još negdje 2013. godine, a intenzivirale se 2014. nakon ruskog napada na Krim. 2024. Ne, 2014. kad je Rusija anektirala Krim. Oprostite. Ukrajina je računala na onu povelju samita NATO saveza iz 2008. godine iz Bukurešta, kad je unatoč tadašnjem suprotstavljanju europskih članica NATO saveza na inzistiranje predsjednika Busha u tu deklaraciju završnu unesena najava da će Gruzija i Ukrajina biti u NATO savezu. Očito da su Amerikanci Ukrajince, znajući da Ukrajina nikad neće ući u NATO, uvjeravali da će ući i da Ukrajina treba zaslužiti to članstvo u NATO savezu tako da se već sad ponaša kao da je u NATO savezu. A zapravo je Ukrajina iz perspektive američke politike i sa stajališta američkih strateških interesa trebala biti instrument za nanošenje strateškog poraza Rusiji, a da do izravne vojne konfrontacije između Rusije i Amerike ne dođe. Dakle, ukrajinske političke elite su pristale na tu igru očekujući da će unatoč tome što Ukrajina nije u NATO savezu, ako bude napadnuta, biti primijenjen članak 5. I već dakle 2014. su počele među stručnjacima za međunarodnu sigurnost rasprave o tome da li će uopće taj članak biti primijenjen ne u slučaju Ukrajine, nego u slučaju ovih istočnih zemalja članica NATO saveza. O tome je Jurij Felštinski 2015. godine objavio knjigu koja se zove Treći svjetski rat i u kojoj je središnja točka američka nevoljkost da primjeni članak 5 ne samo u slučaju Ukrajine, nego i u slučaju istočnog krila NATO-a. Mora se priznati da je moguće razumjeti američke političke elite. S jedne strane, sve te istočne zemlje, osobito baltičke zemlje koje su bile okupirane prije Drugog svjetskog rata, da sve te zemlje su članstvo u NATO savezu smatrale jamstvom da ih Rusija više nikad neće okupirati. I sasvim je razumljiva njihova želja da budu u NATO savezu i da budu pod američkim zaštitnim jamstvima. Ali s druge strane, interes Amerike je znatno veći za Rusiju nego recimo za bilo koju od baltičkih zemalja, jer Rusija kontrolira vjerojatno najveći nuklearni potencijal na svijetu i interes je Amerike, barem dok nije sigurna da može sve ruske rakete uništiti prije nego što su lansirane, interes je Amerike da kakve takve odnose ima sa Rusijom i interes je Amerike da nijedna mala zemlja koja se smatra izravno ugrožena od Rusije ne stvori takvu situaciju
koja će recimo isprovocirati Ruse da počnu rat, a Amerika zbog članka 5 bi morala intervenirati. Dakle, ja mogu razumjeti da Amerikanci rezoniraju ovako. U redu, ako smo mi jamci vaše sigurnosti, vi onda morate u potpunosti slušati ono što vam mi kažemo. A Europljani to do sad nisu radili, nego su pokušavali nagovoriti Ameriku da postupa u skladu sa europskim interesima, a to tako ne ide. A kad je predsjednik Trump preuzeo kormilo, onda je i postalo sasvim transparentno ono što je već bilo vidljivo u odnosima Amerike prema europskim saveznicima. I što onda vi iščitavate iz svega ovoga? Kakav je mogući razvoj događaja, primjerice oko NATO-a? Ako se Amerika, odnosno SAD, izuzme iz ovog NATO-a, kakvog znamo, i krene neki novi evropski NATO, što? Pa Europa se treba prilagoditi. Europa nije uspjela uspostaviti svoj stup unutar NATO-a koji bi mogao autonomno jamčiti obranu Europe od eventualno ruskog ili bilo čijeg drugog napada. Dakle, Europa je ovisna o američkim sigurnosnim jamstvima. Amerika je u ovoj posljednjoj strategiji nacionalne sigurnosti jasno definirala da Rusija nije prijetnja američkoj sigurnosti, nego da je Amerika zainteresirana za uspostavu strateške ravnoteže u odnosima sa Rusijom. I mislim da se Europa treba prilagoditi tome, a to bi moglo za Europu biti i povoljno, jer bi to moglo rezultirati normalizacijom gospodarskih odnosa sa Ruskom federacijom i smanjivanjem jednostrane ovisnosti Europe o Americi u pogledu energenata. Europa je jednostrano bila ovisna o Rusiji i umjesto da naprosto diverzificira opskrbne pravce, ona je presjekla ili dopustila da terorističkim aktom budu uništena dva plinovoda kroz Sjeverno more i učinila se jednostrano ovisnom o Americi. I dakle, uz već tradicionalnu ovisnost o američkim sigurnosnim jamstvima, postala je i energetski ovisna o Americi i prepuštena milosti i nemilosti predsjednika Trumpa u pogledu uvjeta pod kojim će se ubuduće odvijati trgovina. Amerika i Europa su desetljećima vodili pregovore o stvaranju najveće zone slobodne trgovine u svijetu, TTIP. Na koncu nije došlo do realizacije tog sporazuma. Osnovna zamisao u tom sporazumu je, kako sam rekao, širenje slobodne trgovine. Ali predsjednik Trump nije zainteresiran za slobodnu trgovinu. Nije zainteresiran za to da svako slobodno trguje s kim hoće, da svak prodaje kome hoće i da svak tko kupuje bira od koga će kupiti, nego on želi svima nametnuti ponajprije da od Amerike kupuju ono što Amerika hoće i može prodati i spreman je kazniti one koji istu tu robu žele kupiti od nekog drugog. On to naziva poštenom trgovinom. Osobito je on kivan prema Evropljanima jer smatra da je Europa kao oaza blagostanja to uspjela postati zbog toga što nije morala mnogo izdvajati za obranu jer je uživala američka sigurnosna jamstva. I on je na neki način u pravu, ali to je bilo tako zato što su američke administracije tako htjele, a ne samo zato što su to Evropljani htjeli. Međutim, on odgovornim za to smatra samo Evropljane, a Evropljani se mogu samo prilagođavati herojima predsjednika Trumpa i po mom mišljenju trebaju pokušati izbjeći najgore moguće posljedice. Koje bi to bile? Pa prvo trebaju iskoristiti činjenicu da Amerika Rusiju ne smatra prvorazrednom prijetnjom svoje sigurnosti i oslanjajući se na to razvijati gospodarske odnose sa Rusijom, istodobno jačajući svoje obrambene i sigurnosne potencijale. Ali dok Europa prema Rusiji ima samo neprijateljsku retoriku, ne može očekivati da će s ruske strane dolaziti samo prijateljske poruke.
za sad i s ruske strane prema Europi dolaze vrlo neprijateljske poruke, ali europsko tlo ipak ne zasipaju ruske bombe, a europske bombe i rakete zasipaju rusko tlo i pitanje je koliko će Rusi trpjeti takvo stanje. Ste rekli zanimljivu stvar koju ćemo malo još razjasniti kad budemo razgovarali o Ukrajini, ali samo vas nešto moram pitati. Trio M, Merz, Meloni i Macron su naglo malo okrenuli za 180 stupnjeva ploču i pozvali na pregovore sa Putinom. Pa se traži, odnosno Europa očito traži nekog kog bi poslala na Megdan tamo. Koliko je to realno i kako se to, molim vas lijepo, evo iz vaše perspektive, dakle iskusni ste, mudri ste, shvaćate te odnose, do prije mjesec dana ni čut pregovori, ni čut diplomacija, zapravo sve ove 4 godine nema pregovora, nema razgovora, samo rat. A sad odjedanput, što ih je toliko ili tko ih je toliko stisnuo? Pa mislim da su ih okolnosti pritisnule. Shvatili su da predsjednik Trump u tim svojim mirovnim inicijativama za Ukrajinu ne želi biti advokat Europske unije i Ukrajine. On se želi postaviti kao posrednik koji je jednako distanciran i prema Ukrajini i prema Rusiji. Prvih 6 mjeseci europski lideri su pokušavali nagovoriti predsjednika Trumpa da prema Ukrajini ne vodi Trumpovu nego Bidenovu politiku i to je bilo upravo djetinjasto, glupo, naivno. Drugih 6 mjeseci kad su shvatili da predsjednik Trump neće promijeniti svoj pristup, energiju su usmjerili na to da uvjere Trumpa da je za dosadašnji neuspjeh njegove mirovne inicijative kriv Putin, a ne Zelenski. I nisu uspjeli ni u tome, jer i Putin i Trump, unatoč razlikama među njima, dijele percepciju o tome da je Europa ta koja radi opstrukcije u pogledu mogućnosti provedbe Trumpovog sporazuma. Što je karakteristika Trumpovog pristupa? On shvaća da Rusija ne može ostvariti svoj prvotni vojni cilj, okupirati Ukrajinu. I drugo, shvaća da Ukrajina ne može vojnom silom osloboditi svoje okupirane teritorije. I on je, polazeći od toga, predložio da trenutne crte razdvajanja zapravo postanu buduće granične crte. Ukrajina, pozivajući se na međunarodno pravo, traži ponovnu uspostavu svog suvereniteta nad okupiranim područjima. I to je ukrajinsko pravo i ako ukrajinsko vodstvo i ukrajinski narod tako odluče, mislim da im niko nema pravo prigovoriti, ali iz toga ne proizlazi obveza svih drugih država da uđu u rat protiv Rusije kako bi Ukrajina ostvarila svoje ciljeve ostvarene na međunarodnom pravu. A Europa podržava iluziju Ukrajine da uz podršku Europe može ostvariti taj svoj cilj i neprestano je nagovarala predsjednika Zelenskog da pokuša modificirati prijedloge predsjednika Trumpa. I ja mislim da je negativno uplitanje predstavnika Europske unije dovelo do one katastrofe u veljači 2005. godine kad je zapravo predsjednik Zelenski izbačen iz Bijele kuće. Prije godinu dana. Prije godinu dana. Zašto je došlo do toga? Prvo, Europljani i Zelenski su željeli da se Zelenski sa Trumpom susretne prije nego što Trump razgovara sa Putinom, vjerujući da bi Zelenski mogao utjecati na Trumpova stajališta. To je bila iluzija. Drugo, Zelenski je prethodno pristao potpisati ugovor o eksploataciji rijetkih minerala u Ukrajini i iz Trumpove perspektive svrha dolaska predsjednika Zelenskog u Bijelu kuću bilo je potpisivanje tog sporazuma i nikakvi drugi dodaci. I to su predstavnici dviju zemalja dogovorili, a predsjednik Zelenski je pokušao, i ja ga u potpunosti razumijem, pokušao je
unutar razgovora o ceremoniji potpisivanja jednog već prethodno usuglašenog sporazuma staviti na dnevni red sigurnosna jamstva, o čemu američka strana nije bila spremna pregovarati u tom trenutku. Dakle, predstava za koju je scenario napisao predsjednik Trump, u kojoj je predsjednik Trump režiser i u kojoj je on glavni glumac, trebala je biti pretvorena u predstavu u kojoj je predsjednik Zelenski glavni glumac. I oni koji su predsjednika Zelenskog instruirali da tako nešto napravi, mislim da su uvelike zaslužni za to učvršćivanje predodžbe predsjednika Trumpa da Ukrajina nema karte s kojima može igrati i da zbog toga Trump, može na Zelenskog puno veći pritisak napraviti nego na Putina. Što mislite, kako će to završiti? Doduše, sada je sa ovim ekspanzionističkim duhom prema Grenlandu, a prije toga Venezuela, malo Ukrajina pala u drugi plan. Da, nažalost za Ukrajinu, jer su sad i Evropljani shvatili i duboko da je njihova dosadašnja politika bila duboko pogrešna. Jesu li shvatili, gospodine Kovačeviću? Meni se čini da jesu, jer najavili su pregovore. Dakle, ruski napad na Ukrajinu je kršenje međunarodnog prava. Tu nema nikakve dvojbe. Ali takvih primjera kršenja međunarodnog prava trenutno u svijetu ima otprilike 30-ak, a zemlja koja je najviše puta kršila međunarodno pravo otimajući predsjednike drugih država, napadajući druge države po izboru, su Sjedinjene Američke Države. I nikome u Europi nije palo na pamet uvoditi sankcije Americi, pa čak ni uvoditi sankcije Izraelu, koji je pred kamerama pokušao provesti istrebljenje Palestinaca u Gazi. Ta Europska unija odjednom inzistira da jedan sukob, opasan sukob, i to je krvavi rat, najdugotrajniji u Europi poslije Drugog svjetskog rata, Europa taj rat želi pretvoriti u povod za Treći svjetski rat. Umjesto da radi na deeskalaciji, umjesto da radi na pronalaženju diplomatskih rješenja, Europa se u odnosu prema Rusiji odrekla diplomacije. Dakle, diplomacija inače u odnosima između država služi za ostvarivanje određenih ciljeva pregovorima umjesto ratom. Europa je i ono što bi se moglo postići diplomacijom odbacila i odlučila te ciljeve postići samo ratom koji sama nije sposobna voditi. I dovela se u potpuno apsurdnu situaciju da Europa od predsjednika Trumpa, koji se javno odriče međunarodnog prava, koji je isključio Ameriku iz 66 multilateralnih organizacija, dakle da Europa predsjednika Trumpa želi za jamca provedbe međunarodnog prava. A istodobno podržava i Ameriku i Izrael u izravnom kršenju međunarodnog prava. Sve to je europsku politiku činilo potpuno apsurdnom. Politiku prema Rusiji i prema Ukrajini. Dakle, treba pomagati Ukrajini, podržavati Ukrajinu, ali ne treba prekinuti svaku diplomatsku komunikaciju sa Rusijom. Ako postavimo pitanje kako to da je 45 godina hladnog rata prošlo bez izravne konfrontacije između Amerike i Rusije. Tad su postojale ideološke razlike koje danas ne postoje. Tad je Sovjetski savez zajedno sa svojim blokom bio znatno jači nego današnja Rusija, a NATO je tad bio znatno slabiji po broju članica nego je danas. I tad je strategija odvraćanja funkcionirala. Dakle, NATO je uspio odvratiti Sovjetski savez od napada na zapadnu Europu. Zašto je tad ta strategija funkcionirala, a danas kad je Rusija slabija od nekadašnjeg Sovjetskog saveza, a NATO jači od prijašnjeg NATO-a, ta strategija ne funkcionira. Zbog tog što nema sadržajne diplomacije. I koliko god to zvučalo nevjerojatno, predsjednik Trump je jedini od zapadnih lidera koji pokušava pregovarati sa Rusijom. I činjenica da su se Merz, Macron i Meloni ipak opredijelili za pregovore ukazuje na to da su svjesni potpune beznadnosti pozicije Europske unije u kojoj je Europska unija
prepuštena Americi. Evropljani su neprestano inzistirali, ne može se o europskoj sigurnosti pregovarati bez Evropljana. I ja se s tim slažem. Ali oni su 30 godina slijedili američku politiku koja je inzistirala na tome da se o europskoj sigurnosti razgovara bez Rusije. I sad plaćaju cijenu te svoje kratkovidnosti političke, svog, kako bih rekao, bezumnog odustajanja od pokušaja da izgrade autonomnu europsku poziciju prema Rusiji. Europa, ponajprije Njemačka, odrekla se jeftinih ruskih energenata za volju američke politike. A što je dobila zauzvrat? Američke prijetnje da će oteti Grenland i ne znam što drugo da će napraviti. Dakle, Europa je davno prije trebala, ne dovodeći u pitanje euroatlantsko savezništvo, se postaviti autonomnije nego se postavila. I drugo, Evropljani i dalje žive sa iluzijom da smo mi najvažniji dio svijeta, a to, nažalost, nije istina. Amerika percipira Kinu kao glavnog suparnika, a cijeli taj pacifički bazen, uključujući i Indiju, Indo-pacifički bazen, je već desetljećima. Japan je nakon Drugog svjetskog rata 60. godina veliki uzlet doživio, ponajprije zato što nije morao izdvajati za vojsku. Amerika mu je zabranila da izdvaja za vojsku, Japan se industrijalizirao i naglo razvio. Tih 7 pacifičkih tigrova su isto iskoristili činjenicu da na Pacifiku nije bilo velikih konfrontacija, a Kina je najveći pobjednik globalizacijskog procesa. I sve je to zajedno učinilo Indo-pacifički bazen, s tim da i Amerika spada u Indo-pacifički bazen, jer zapadna američka obala je pacifička obala. Dakle, taj dio svijeta je u populacijskom pogledu, u ekonomskom pogledu i u strateškom pogledu najvažniji dio svijeta. I Europa, ako ne želi naprosto postati područje na kojem će se velike sile iživljavati vodeći svoje proksi ratove, mora se uspostaviti kao subjekt međunarodnih odnosa koji u većoj mjeri se treba oslanjati na diplomaciju nego na vojnu silu. A Evropljani sad retorički se pozivaju na rat i na vojno rješavanje problema, a odustaju od diplomacije, u čemu bi imali više šanse nego na vojnom planu. Rusija trenutno nije baš raspoložena pregovarati sa Europom, jer Evropljane smatra nevjerodostojnima. Rusija uzroke sukoba sa Ukrajinom, s tim da Rusija svoju agresiju ne prikazuje kao agresiju, nego kao obranu, ali ostanemo tako. Dakle, Rusija uzrok sukoba sa Ukrajinom vidi u poremećaju odnosa između Amerike i Rusije i zato je glavna ambicija predsjednika Putina normalizirati američko-ruske odnose i predsjednik Trump mu pruža ruku. I rješenje ukrajinskog problema može biti tek posljedica prethodne normalizacije američko-ruskih odnosa. Evropljani su tu iz ruske perspektive drugorazredni igrač, ali Evropljani su imali aktivnu diplomaciju prema Rusiji i iz ruske perspektive iznevjerili su Rusiju. Prvo, 2014. Europski posrednici su posredovali između Janukovića, tadašnjeg ruskog predsjednika, i opozicije i postigli sporazum o mirnoj predaji vlasti. Amerikanci su rekli ne, mora biti državni udar. Evropljani nisu rekli ni A ni B protiv te intervencije Viktorije Nuland. Dakle, jednom telefonskom intervencijom je cjelokupni diplomatski napor Europske unije bio poništen. Sljedeći slučaj, 2015. je na zamolbu, na koljenima je ukrajinski predsjednik Porošenko molio njemačku kancelarku Merkel da nagovori Putina na pregovore. Održani su pregovori u Minsku. Posrednici i na neki način jamci provedbe postignutog sporazuma bili su kancelarka Merkel, predsjednik Hollande i David Cameron, tadašnji britanski premijer. Nekoliko dana nakon toga
taj sporazum je postao rezolucija Vijeća sigurnosti, broj 2202. Znači, nijedna stalna članica Vijeća sigurnosti, znači ni Sjedinjene države, ni Velika Britanija, ni Francuska nisu stavile veto. Dokument koji postaje rezolucija Vijeća sigurnosti je obvezan za provedbu. Sve članice Ujedinjenih nacija moraju ga provoditi. Postignut je taj sporazum. I što su onda Rusi od europskih lidera mogli čuti? Pa to je postignuto samo zato da Ukrajina dobije na vremenu kako bismo omogućili da Ukrajina Rusiji nanese strateški poraz. To su ruska iskustva sa europskim pregovaračima i kad je nesretni Borel bio u posjetu Moskvi, tad je ministar Lavrov na konferenciji za novinare rekao da Europska unija nije vjerodostojan partner temeljem tih iskustava. Ali to što je Lavrov napravio, to je više štetilo Rusiji nego Europi. Mislim da mu nije pametno da je to javno rekao, ali je to mogao Borelu objasniti u razgovoru u 4 oka. Dakle, nije bio baš diplomatski nastrojen, ali znači to zapravo da Europa plaća, odnosno svi mi, jer smo svi mi u Europi, plaćamo danak svojevrsnoj uobraženosti bez pokrića. Da. Lakomislenosti europskih politika. Plaćamo i danak činjenici da Europska unija zapravo nije država, nego je to neka vrsta saveza država koji je krenuo kao zapravo ekonomska zajednica. Najprije zajednica za ugljen i čelik, pa Europska ekonomska zajednica, pa Europska unija koja ima biti ambiciju postati politička zajednica, zapravo neka vrsta konfederacije, ali znamo da je pokušaj donošenja Europskog ustava propao. I propao u onoj državi čiji bivši predsjednik je bio šef komisije za prijedlog ustava. Dakle, u Francuskoj, onda je zatim u Nizozemskoj propala i bilo je jasno da ustav ne može biti donesen, pa je donesen veliki skup sporazuma, Lisabonski ugovori, točno, što zapravo nije pravi ustav. To je surogat za ustav i zapravo najvažnije tijelo Europske unije je Europsko vijeće u kojoj sjede premijeri i predsjednici država, a Europski parlament i Europska komisija su drugorazredna politička tijela i ne funkcionira niti Europska komisija kao što funkcionira vlada neke suverene države, niti Europski parlament funkcionira recimo onako kako je prije Trumpa funkcionirao američki kongres. Dakle, Europska unija nije naravno unitarna država niti ne može biti, nije ni federacija ni konfederacija, a nije ni neki ad hoc sklopljen savez država. I zbog toga se Europskoj uniji događaju paradoksi. Vertikalno strukturirana država kad je izložena vanjskoj prijetnji redovito se homogenizira. A Europska unija u trenucima kad je izložena prijetnjama, ona se dehomogenizira i vidimo da sve češće neke države inzistiraju da odluke Europskog vijeća koje bi trebale biti obvezujuće za sve, da se na njih ne odnose. I to je recimo... Imamo zločesti dečko Orban, zločesti dečko Fico, kreću zapravo. I češki premijer. Dakle, da je bilo koji od njih stavio veto, onda odluka o ovom kreditu od 90 milijardi euro za Ukrajinu ne bi mogla biti prihvaćena. Oni su se dogovorili, neće staviti veto, ali odluku oni neće morati primjenjivati. Tako strukturirana Europska unija ne može biti učinkovita. A još k tome, ako znamo, dakle, postoji Europska unija, postoje članice Europske unije i njihovi predstavnici sudjeluju u radu Europskog vijeća. Ali postoji eurozona. Nisu sve članice Europske unije u eurozoni, a neke države koje nisu članice Europske unije jesu u eurozoni. Postoji Schengen. Nisu sve članice Europske unije u Schengenu, a k tome neke države koje nisu članice Europske unije su u Schengenu. Tu je i inicijativa predsjednika Macrona o nekoj proširenoj Europi i
tu je na koncu i Velika Britanija koja je izašla iz Europske unije, a sad je u pogledu pokušaja da se konstruira europska sigurnost zapravo važnija od većine članica Europske To unije. je zanimljivo, zar ne? Sve je to, ja mislim, jasno ukazuje da je u Europskoj uniji konfuzija. To je ispremješano nekoliko različitih sustava i ja mislim da se takvom smjesom različitih sustava ne može efikasno upravljati. I odgovornost je sadašnjih europskih lidera, sadašnjih nacionalnih lidera europskih država i na koncu i građana da se izjasne o tome, a ovih lidera da smisle neku takvu organizaciju Europske unije koja će osposobiti da sama bude jamac vlastite sigurnosti, a to danas nikako nije. Vidite li vi nekog europskog lidera, odnosno lidera u Europi koji bi mogao rebrendirati tu Europu i postaviti je na zdrave temelje da ona postane bitan čimbenik? Ne, trenutno ne vidim zbog toga što mi se čini da ovi mainstream političari u Europi, kako je to nedavno na jednoj tribini rekao Viktor Gotovac, da su oni ekstremni centristi. Boje se reći bilo što bi moglo biti protumačeno kao previše lijevo ili previše desno, što znači da su neprestano vezani uz status quo. Sad su ih okolnosti prisilile, Trumpove otvorene aspiracije prema Grenlandu, da počnu razgovarati. Ali mi svjedočimo tome da je održan sastanak veleposlanika Europske unije u Briselu koji nije donio nikakve zaključke i zapravo to je pripremni sastanak za sastanak Europskog vijeća koji bi se uskoro trebao održati, ali nije pouzdano da će i to Europsko vijeće moći donijeti odluke. Jer kad je predsjednik Trump zaprijetio uvođenjem sankcija protiv Njemačke i ovih drugih 7 država, dakle ukupno 8 koje su, ali ne svih, jer Slovenija je poslala 2 vojnika. Jeste li razmišljali možda o tome što je rekao supruzi? Kako su ovi tvoji poslali? Što su ovi tvoji htjeli? Dakle, to je možda i pitanje bračnog prijepora ili razmirice. Moguće, pa možda baš zbog toga nije uveo sankcije Sloveniji. Dakle, i predsjednik Trump je najavio sankcije točno za određene države, ali sve su te države članice Europske unije i budući da je u pogledu tržišta, zapravo ne sasvim u ekonomskom pogledu, ali u pogledu tržišta Europska unija ipak uspostavljena kao entitet, što znači da uvođenjem sankcija prema jednoj, ekonomskih sankcija prema jednoj se uvode sankcije prema cijeloj Europskoj uniji. I sad će ovo pitanje homogenizacije ili dehomogenizacije biti na dnevnom redu na ovom prvom sastanku Europskog vijeća, jer će vjerojatno ovi koji su Trumpovi miljenici u Europskoj uniji reći zašto bismo mi bili žrtve Trumpovih sankcija kad on nije ciljao na nas nego samo na ove koji su inače zagovornici uplitanja američkog uplitanja u rat protiv Rusije. To znači zapravo da je onda Europska unija bliže svojevrsnom raspadu ili raščišćavanju situacije nego homogenizaciji. Da, mislim, mora se suočiti s činjenicom da to nije politička unija. Da, pokušaj uspostave političke unije je za sad neuspješan, ali treba inzistirati na onome u čemu je uspješna. Dakle, integrirano tržište i ipak i kontrola granica i kakva takva monetarna politika, ali ta monetarna politika se razlikuje od politika pojedinih država koje imaju svoje valute. Dakle, nacionalna valuta je vezana uz postojanje nacionalne države i nacionalne središnje banke. Nacionalna država odgovorna je za fiskalnu politiku, središnja banka je odgovorna za stabilnost cijena, dakle za stabilnost valute, za monetarnu politiku. U Europskoj uniji
svaka država članica je odgovorna za vlastitu fiskalnu politiku, a Europska središnja banka je odgovorna za monetarnu politiku. I zato imamo apsurdne situacije da središnja banka, vodeći računa o interesima najvećih zemalja članica, vodi takvu monetarnu politiku koja pospješuje inflaciju u perifernim zemljama Europske unije zbog njihove predpovijesti i zbog toga što imaju različite porezne politike. Porezne politike zbog toga što nisu u stanju monetarnu politiku uskladiti sa poreznom politikom, a porezne politike definiraju s obzirom na potrebe svojih državnih proračuna. Dakle, u tom monetarna unifikacija, monetarno ujedinjenje bez usklađivanja fiskalnih politika će dovoditi do takvih paradoksalnih situacija. To vam je prilike kao da ne postoji jedinstvena stopa inflacije za Sjedinjene Američke Države, nego da je u Kaliforniji 3, a u Wisconsinu 30%. To u jednoj vertikalno organiziranoj državi nije moguće. Da objedinimo malo sad ovaj dio o kojem ste govorili. Dakle, smatrate da nitko ne može zaustaviti Trumpa u aspiracijama za Grenland, barem da ne vidite. Oko Ukrajine treba pregovarati, odnosno s Putinom treba pregovarati, ali ne vidimo vidite li ikojeg pregovarača koji bi bio umiješan? To mi niste da odgovorili. Dobro, imamo i čelnike Europske unije i evo lidere koje ste spomenuli koji su iskazali spremnost za pregovore. Ja mislim da je velika greška što se uopće prestalo sa Rusima pregovarati. Nemam nikakvu iluziju o tome da je to lako. Nemam čak ni iluziju o tome da ne znam kako dobro organizirana diplomatska inicijativa nužno će dovesti do uspjeha. Ali ako nema nikakvih diplomatskih inicijativa, niste sposobni boriti se, a neprestano inzistirate samo na ratu, to vodi nužno samo do neuspjeha. Dakle, unatoč tome što su sustavi vrijednosti Europe i Rusije suprotstavljeni, aktualni sustav vrijednosti predsjednika Putina je puno bliži Trumpovom vrijednosnom sustavu nego službenom vrijednosnom sustavu Europske unije. Dakle, unatoč toj velikoj razlici, unatoč očitim naporima ruskog rukovodstva da održi kakav takav utjecaj barem na nekim bivšim dijelovima Sovjetskog saveza, što je u koliziji sa pravom država da budu suverene. Dakle, unatoč svim tim razlikama treba pregovarati. Glavno iskušenje za diplomaciju nisu razgovori sa istomišljenicima, nego glavni cilj diplomatskih napora treba biti usmjeren prema tome da se mirnim putem pregovorima ostvari cilj koji bi inače države pokušale ostvariti ratom. Kako 1000 godina je bolje pregovarati nego jedan dan ratovati. To je generalno tako, ali znajte, oni koji u nekom ratu izgube, onda su 1000 godina frustrirani sve dok se ta nepravda ne ispravi. To je metaforično 1000 godina, ali svakako nepravedna rješenja ostavljaju posljedice. Ali kad govorimo o Ukrajini, dakle, pravedno rješenje, pretpostavljam da to znači rješenje u skladu sa međunarodnim pravom. To znači, za kojeg smo rekli da više ne postoji, odnosno da je evo sada točno. Taman pogaženo. Jamci provedbe međunarodnog prava odustali su od toga. Najveći jamac, uostalom inicijator osnivanja Ujedinjenih nacija su Sjedinjene Američke Države. Sjedinjene Američke Države su odustale od međunarodnog prava. A ako bi se ukrajinsko pitanje pokušalo riješiti po međunarodnom pravu, to znači da mora postojati suglasnost svih stalnih članica Vijeća sigurnosti. A već sam rekao da u ruskoj interpretaciji do sukoba je došlo zbog poremećaja u odnosima između Amerike i Rusije. Zbog toga što američke administracije nakon 1999. godine Rusiju više nisu tretirale kao
ravnopravnog partnera u diplomatskim pregovorima, nego su ignorirali i iskaze ruske zabrinutosti za nacionalnu sigurnost i njihove mirovne i ne samo mirovne inicijative. I to je rezultiralo dubokom frustracijom ruskog rukovodstva i na najneprimjereniji način Rusija je pokušavala skrenuti pozornost na sebe. Vidite, mi smo svjetska sila. Kinezi su puno pametni. Oni ni protiv koga nisu pokušali ratovati, nego su se uporno razvijali, tako da sad svi, htjeli ili ne htjeli, moraju priznati da je Kina velesila. A Rusija je izgubila onaj status velesile koji je imao Sovjetski savez i na neprimjeren način ga pokušava povratiti, ali opredjeljivanje za taj neprimjeren način je posljedica, ja bih rekao, jednako neprimjerenog zapadnog ignoriranja činjenice da Rusija postoji. To je, znate kako stari ljudi kažu, nikad jedan novčić sam ne zvecka u džepu. Točno. Molim vas, bili ste hrvatski veleposlanik u Ruskoj federaciji. Voljela bih, iskoristila bih priliku. To je bilo od 2003. do 2008. Tako je, u vrijeme Račana, je li tako? Račanovi i Sanaderova. Točno. Kako je tada Rusija bila? 2000. je došao Putin. Evo, gospodin Ogorec mi je ovdje podijelio je s nama nekakve svoje impresije. On i Putin su došli u razmaku od par mjeseci. Znači, on pamti tu Rusiju na početku 2000. Što se vas, čega se sjećate? Što vas se dojmilo? Kakva je Rusija tada bila? Prevladavao je optimizam zbog uspješne stabilizacije ekonomskih i političkih prilika u Rusiji. Treba reći da su 90. godine protekle u kaosu divlje privatizacije. Posljedice tih politika su bile da su demografski gubici Rusije bili usporedivi sa demografskim gubicima u vrijeme rata. Katastrofa je bila. S Putinovim dolaskom, a to je koincidiralo s naglim povećanjem cijena energenata na svjetskom tržištu, dolazi do postupne normalizacije ekonomskih prilika i do političke stabilizacije, što su Rusi pozdravili. Istodobno, Putin učvršćuje, kako je on to govorio, vertikalu vlasti. Motivi za to su ponajprije bili u čečenskom terorizmu. Znamo da je početkom 2002. u Dubrovki, teatar su okupirali i znamo do kakvog raspleta je došlo, a 1.9.2004. u Južnoj Osetiji su na prvi dan škole ti teroristi okupirali školu i opet u jednoj nespretnoj i nesretno izvedenoj antiterorističkoj akciji ruskih sigurnosnih snaga je poginulo nekoliko stotina djece. Sjećamo se toga. To su bili motivi Putinovi za jačanje vertikale vlasti, jer za sigurnost je bio zadužen gubernator. Tamo glavne snage sigurnosne su pratile gubernatora, ne znam kud je on išao, i nisu uspjele detektirati 2 kamiona do zuba naoružanih ljudi koji su došli u školu. I Putin je to iskoristio kao izliku za jačanje vertikale vlasti. I drugo, Rusi su, govorimo o građanima, bili zadovoljni činjenicom da je na međunarodnom planu Rusija rehabilitirana. Znamo da je Clinton još pozvao Rusiju da postane članica G8, zapravo G7 proširena s Rusijom. Startujući s te pozicije, Putin je poduzeo niz diplomatskih inicijativa. Osobito je snažno bilo sudjelovanje Rusije u antiterorističkoj koaliciji. Znamo da je ruski predsjednik prvi nazvao američkog predsjednika nakon napada na svjetski trgovački centar, da je Rusija dopustila korištenje svog zračnog prostora kako bi američki zrakoplovi lakše došli do Afganistana, da
je Rusija Amerikancima iznajmila svoje pilote i svoje helikoptere koji su se borili protiv Talibana u Afganistanu i Rusija je temeljem toga očekivala veći respekt na zapadu. Ali, nažalost, među američkim političkim elitama je u sve većoj mjeri sazrevala predodžba o Rusiji kao nevažnom igraču, pa sama činjenica da su oni mogli iznajmiti ruske helikoptere i pilote za njih je značila da je to drugorazredna država. I to je naprosto akumuliralo frustracije ruskog vodstva. 90. godina Amerika, predsjednik Clinton, je bila izrazito sklona Rusiji, ali iz nekoliko razloga, čisto pragmatičnih i koji nisu bili zasnovani na dugoročnom definiranju strateških odnosa sa Rusijom, nego su bili usmjereni na rješavanje tad aktualnih problema. Prvi problem je bilo neširenje nuklearnog oružja. Raspadom Sovjetskog saveza nuklearno oružje bivše sovjetsko je ostalo stacionirano u 4 države. Rusija, Kazahstan, Ukrajina i Bjelorusija. I primarni američki interes je bio sve to oružje iz ovih 3 bivših sovjetskih republika alocirati u Rusiju. I zbog toga im je Rusija bila važna i napravili su pritisak na ove 3 države i dogovorili se s Rusijom da će sav taj arsenal preuzeti. Drugo im je bilo važno da komunisti ne dođu ponovno na vlast u Rusiji, pa su podržavali predsjednika Jelcina i na primjeren i na neprimjeren način. Počastili bi ga. Sprečavajući dolazak komunista na vlast. I treće, rješavanje rata u bivšoj Jugoslaviji. Rusija je jedan od jamaca provedbe Dejtonskog sporazuma. I kad su prekinuti odnosi između Miloševića i Amerike, ruski pregovarači su posredovali između Amerike i Miloševića i na njihov nagovor je Milošević pristao potpisati sporazum o povlačenju srpskih vojnih i policijskih snaga sa Kosova. Ali tu su Rusi izvršili ono što su Amerikanci od njih očekivali i više im nisu bili važni. A to je frustriralo rusko rukovodstvo kasnije. I dakle, da se vratimo taj početak 2000-ih u Rusiji je općenito, unatoč problemima s terorizmom i terorističkim aktima, na dijelu optimizam zbog ekonomske i političke stabilizacije, zbog poboljšanja životnog standarda i zbog toga što se tad činilo da je stabiliziran ruski položaj u sustavu međunarodnih odnosa. Takav privid su stvoreni kontaktima sa Amerikom, činjenicom da je Rusija sudjelovala na sastancima G8, ali u pozadini se događalo nešto drugo. Amerika je još u vrijeme Clintona počela razmišljati o tome, a u vrijeme Busha mlađeg je počela sa realizacijom izgradnje proturaketnog štita u Poljskoj i u Rumunjskoj. Rusi su to opravdano smatrali ugrožavanjem svoje nacionalne sigurnosti jer je time narušena dotad postojeća nuklearna ravnoteža. Izgradnjom tih sustava je moguće uništiti ruske balističke rakete odmah nakon lansiranja, a Rusija nema mogućnost uništiti američke. Što znači da više nije na djelu ona ravnoteža koja se zasnivala na činjenici da nakon što jedna strana lansira svoje rakete, druga prije nego što bude uništena može lansirati svoje. Tako da je zajamčeno uništenje obiju strana. Izgradnjom tog sustava je ta ravnoteža narušena i to je glavni uzrok ruskih frustracija. Predsjednik Putin je na Minhenskoj konferenciji 2007. upozorio na to, Zapad ga je ignorirao. Rusija je u okviru OSS-a pokušavala aktualizirati pitanje prava ruske manjine u bivšim sovjetskim državama. OSS je odbio to staviti na dnevni red i to je isto tako frustriralo Ruse. Nemam iluziju o tome da je baš ruskoj vlasti jako stalo do prava manjina. Oni su to htjeli politički instrumentalizirati, ali države koje su ratificirale
konvenciju i zbog neprovedbe odredbe te konvencije mi smo bili izloženi sankcijama. Druge države gdje je ruska manjina nisu bile izložene nikakvim sankcijama, nego su upravo od onih koji su nama uvodili sankcije imali podršku. To je frustriralo rusku stranu i s vremenom unatoč neprestanom povećanju životnog standarda većine Rusa, unatoč tome što je sve veći broj Rusa uživao mogućnost slobodnog putovanja. To oni smatraju uglavnom Jelcinovom zaslugom. I ne samo da su imali načelnu mogućnost putovanja, nego su imali i novce koje su mogli trošiti. Rusi su bili time zadovoljni. Ali Putinov režim, nezadovoljan izostankom respekta na zapadu, u sve većoj mjeri izgrađuje autoritarni sustav vlasti koji ne dovodi u pitanje privatno vlasništvo i kapitalizam kao takav, ali isključuje demokraciju kao oblik političkog odlučivanja. To se počelo događati već u prvom Putinovom mandatu nakon obračuna sa oligarsima krajem 2003. A u potpunosti je definiran u drugom njegovom mandatu. I Rusija nije demokratska zemlja u smislu u kojem su to europske zemlje i to je glavna razlika. Ali ideološki ruska vlast ne zagovara nacionalizaciju privatne imovine i slično. Ali Rusija nije ni pravna država. Međutim, Zapad, osobito Europa, detektirajući Rusiju kao glavnog suparnika, mogli bismo reći neprijatelja, sama sebi reže granu na kojoj sjedi. Pravna sigurnost je jedna od kvaliteta kojom se Zapad razlikuje od ostatka svijeta i zbog čega sve države svoje monetarne rezerve drže u zapadnim financijskim institucijama. Sad taj Zapad koji je protiv drugih država poduzimao vojne intervencije zato što su nacionalizirale zapadne kompanije, primorava države u kojima operiraju ruske kompanije da nacionaliziraju rusku imovinu. I time Zapad sam sebe dezavuira. Dok ste bili veleposlanik, jeste li se sreli, jeste li upoznali Putina? Da, nekoliko puta sam bio prisutan u razgovorima Kako vas se dojmio? sa Putinom. Kakav je? Prvi susret se dogodio još na samom kraju 2003. godine kad je predsjednik Mesić došao u Rusiju. Zatim sam ga sreo prilikom predaje vjerodajnica kad nekoliko rečenica razmijenite s njim. Zatim sam ga sreo na nekim primanjima poslije razgovora sa predstavnicima Europske unije. Prodi je tad bio predsjednik komisije, pa smo u toj gužvi sam ja naletio na Putina. Sjedio sam s njim na večeri u Zagrebu 2007. godine kad je došao na onaj energetski forum, a zapravo prava komunikacija između nas se dogodila 2008. u svibnju. On je organizirao oproštajno primanje jer mu je drugi mandat isticao i on nije htio mijenjati ustav, pa je odustao od trećeg uzastopnog mandata. I Medvedev je postao predsjednik. Putin je još predsjednik i organizira veliko primanje, a naša nogometna reprezentacija je 2007. pobjedila Englesku na Wembleyu. Rezultat toga je bio da je Engleska ispala sa europskog prvenstva, a Rusija upala na prvenstvo, što su Rusi smatrali našom velikom zaslugom. I dakle, nekoliko mjeseci nakon te fenomenalne pobjede naših nogometaša na Wembleyu, ja sam u redu od nekoliko stotina metara, onih koji idu rukovati se sa Putinom. I nisam ni bio siguran da se on uopće mene više sjeća. Međutim, kad sam bio na nekoliko metara od njega, njegovo se lice ozarilo i rekao je, mi smo vama veliki dužnici i mi smo tad mogli od Rusije dobiti što god hoćemo, ali nismo mogli bilo što htjeti jer smo bili u postupku ulaska u NATO i to je bila glavna prepreka. Dakle, Putin
vrlo koncentriran pregovarač koji ne govori mnogo, ali sve što kaže ima veze s onim što je sugovornik rekao. Činilo mi se da vrlo jasno definira interese koje želi ostvariti. Bio je uviđavan sugovornik, spreman uvažiti interese druge strane. Moj dojam nakon prvog razgovora s njim 2003. je bio da on iskreno razmišlja o interesima svoje države i građana svoje države. S vremenom je bilo jasno da vlast u Rusiji postaje u sve većoj mjeri autoritarna. Kad su zaredali atentati, Padanja kroz prozor. ali još za mog mandata, Ana Politkovskaja, onaj Hlebnikov, urednik Forbesa u Rusiji koji je isto ubijen u atentatu, bilo je jasno da na političkom planu u Rusiji nešto nije u redu. I kad je Putin zaredao imenovati sve bivše KGB-ovce za premijere, bilo je jasno da je ta skupina oligarha koji su izrasli u okviru divljeg kapitalizma 90. godina pročišćena i nadopunjena ljudima koji su zapravo postali oligarsi temeljem svog zajedničkog staža u KGB-u sa Putinom. Može li danas netko iznutra maknuti Putina ili razdrmati? Samo tako je to i moguće. Ruska vlast voli njegovati predodžbu o tome da je to vrlo čvrsta vlast koju ništa ne može dovesti u pitanje. Ali sjetimo se ljeta 2003. godine kad je došlo do Prigožinove pobune. Prigožin je bio vlasnik grupe Wagner. Tu grupu je osnovala vojna obavještajna služba, GRU. I molim vas, formacija koju je osnovala vojna obavještajna služba organizira vojnu pobunu, a da vojna obavještajna služba ne alarmira vrh vlasti i ne spriječi to. Dogodila se pobuna. 800 km su te pobunjene formacije prošle neometano na putu prema Moskvi i ja mislim vještom diplomatskom akcijom zaustavljene i znamo da je Prigožin na koncu stradao, bio je ubijen. Što nam govori ta situacija? Taj dan kad je počela Prigožinova pobuna, Putin se obratio ruskoj javnosti putem televizije i rekao da je vlast ugrožena i zapravo očekivao je masovnu podršku naroda. Niko nije izašao dati podršku Putinu. Nijedna regularna formacija, a ima ih bezbroj, nije pokušala zaustaviti Prigožina na njegovom putu od Rostova prema Moskvi. Putina je branila samo nacionalna garda kojoj je na čelu, ruska garda, kojoj je na čelu njegov osobni tjelohranitelj. Zašto sam taj primjer ispričao? To govori o krhkosti te ruske piramide vlasti i da ne dužim predugo. Već sam puno puta spomenuo tu analogiju, a mislim da je umjesna. Da je početkom 1917. neko mogao provoditi sociološke ankete u Rusiji i da je postavio pitanje tko će na kraju 1917. biti na vlasti u Rusiji, nitko ne bi spomenuo boljševike. A oni su upravo bili na vlasti u Rusiji 1917. Ja mislim da je u današnjoj Rusiji prilično usporediva situacija. Naizgled čvrsta struktura vlasti može lako biti ugrožena, što govori i primjer Prigožinove pobune i sasvim sigurno uz aktivno sudjelovanje nekog iz vrha vlasti, a ja ne znam tko bi to mogao biti, vjerojatno bi bilo moguće organizirati državni udar u Rusiji. Da li će se to dogoditi, sad ne znam. Sad čuju ovi iz Europe to. Gledajte, već postoji više knjiga koje se bave budućnošću Rusije, a u vezi sa ovim ratom u Ukrajini i ti analitičari su uglavnom dvije vrste, ili stručnjaci za Rusiju, kremljolozi ih danas zovu. Prije su to bili sovjetolozi, danas su to kremljolozi. Kao najizgledniju posljedicu ruskog gubitka rata u Ukrajini vide raspad Rusije. A ruski emigranti, i to su i oni koji su još u Sovjetskom savezu otišli ili oni iz Jelcinovog vremena ili sad iz Putinovog vremena,
aktivno priželjkuju raspad Ruske federacije jer misle da je to jedini način da se na tim teritorijima uspostavi demokracija. Nekoliko demokratskih država jer smatraju da s obzirom na tu ovisnost o prijeđenom putu, s obzirom na rusku povijest, ruska država ne može biti drugo nego autokracija. A što vi mislite, kakva je onda budućnost Rusije? Pa mislim da je upitna, ali trenutno, s obzirom da Rusija uz sve rezerve prema Trumpu, ipak u Trumpu ima nekakav oslonac i spremnost Trumpa da pomogne da Rusija ne izađe kao totalni gubitnik iz tog rata u Ukrajini, predsjedniku Putinu, na time i Rusiji se pruža prilika da rehabilitiraju međunarodni položaj Rusije, što bi onda trebalo biti jamstvo opstanka te države. Inače, i neki na zapadu se boje raspada ruske države zbog toga što bi se umnožio broj država koje raspolažu nuklearnim oružjem, a to bi tu politiku neširenja, a i Trump je pristalica te politike, tu bi politiku neširenja ipak dovelo u pitanje. Znate što, dosta, koliko sati? 25, ali dobro, moram vas pri kraju sada pitati, pišete knjige, imate niz knjiga koje ste izdali. Jedna je zanimljiva, govori, i to sam pronašla, moram do kraja pročitati. Vaš je otac bio zatočenik Golog otoka. Je. Vi ste u bivšoj državi isto tako bili praćeni, je li tako? To ne znam. Ne mogu tvrditi. Dobro. Nemam dokaza. Dobro. Kad danas razmišljate o tome, o toj, dakle, životu vašeg oca, zašto je završio na Golom otoku? To me zanima iz perspektive. Dakle, vi ste dijete zatvorenika Golog otoka. Kako je to izgledalo? Evo, sad će netko reći zašto u podcastu o geopolitici? Zato jer mogu, kao Trump. Dakle, sve dok nisam odrastao, ja zapravo nisam znao da je moj otac bio na Golom otoku. Kao dijete, slušajući razgovore sa nekim njegovim prijateljima, mogao sam čuti da oni spominju Havaje. To je bila šifra za Goli otok, ali ja to tad nisam znao. 80. godina sam ja bio urednik u izdavačkom poduzeću Globus i tad su zaredale knjige o Golom otoku i rukopisi su mi počeli stizati na stol. Kako je moj otac volio, recimo, Andrića, Prokletu Avliju, ne znam koliko puta ju je pročitao, i sve što je dotad bilo moguće čitati o logorima, od Steinera pa i drugih knjiga o tim logorima, onda sam shvatio otkud taj njegov interes i onda sam i njemu davao te rukopise na uvid i on mi je govorio što je u tim rukopisima točno, a što nije. Međutim, nisam Zašto je završio na Golom otoku? Pa zbog neposluha, vrlo jednostavno. Kad je sazivan kongres partije, glavni prigovor Staljina je bio da ne znam koliko godina nije organiziran partijski kongres, onda su sve partijske organizacije sudjelovale u pripremi tog kongresa. Moj otac je bio član Kotarskog komiteta u Daruvaru. I odvija se sastanak i sekretar kaže točka dnevnog reda izbor delegata za kongres, evo taj je naš delegat. Ima li tko protiv? Moj otac se javi i kaže ja sam protiv. A zašto? Pa zato što taj čovjek nije odavde, nitko ne zna tko je on. Ne bi li neko od nas trebao biti izabran? A zna se kako je to bilo režirano. Na vrhu su odredili koji trebaju biti delegati. I on je tu ispao naivan. A bilo je i još nekih razloga. Pristao je biti član komiteta i pristao biti kum u crkvi. Ne znam ni taj kome je bio kum, kako je pristao, ni kako je moj otac pristao na to. A to su sve bili tad neoprostivi grijesi. Ali on je nerado pričao o tome, ali čitajući te knjige je on tu i tamo nešto komentirao, pa knjige uglavnom ne spominju namjerna ubojstva, barem ja nisam
naišao na to, a on kaže da je svjedočio da su jednog čovjeka živog bacili u krušnu peć. Dakle, spalili ga tamo. Ali to nije bila tema o kojoj on rado govorio sa mnom, ali ja tad više i nisam živio doma, a kad sam stalno bio doma, onda sam tu i tamo čuo nešto o Havajima, dobro znajući da on nikad nije bio na Havajima. I niste se nikad pitali je li bilo lijepo, je li bilo lijepo na Havajima? Ali znate što, zašto vas to želim pitati? Iz jednostavnog razloga što mi nikad ne znamo kad se takvi goli otoci mogu ponoviti. Mislite? Da, s tim da Goli otok to je strašan obračun komunista sa komunistima. Tako je, međusobni. A postoje i vrlo žestok, brutalan obračun komunista sa nekomunistima, osobito neposredno nakon Drugog svjetskog rata, što je osobito kad je Hrvatska u pitanju, traumatična tema koja još nije u potpunosti prevladana. Meni se čini da je puno produktivniji način otvoriti sve arhive i omogućiti istraživačima da utvrde sve činjenice, nego koristiti to kao temu aktualnih političkih rasprava. Dakle, ta pitanja su još uvijek nerazriješene političke teme i kao takve one su važan dio naše današnje politike, a ja mislim da se na pogrešan način instrumentalizira. Ali rekli ste otvoriti arhive, ali što ako su arhivi, ako u arhivima ipak nema sve ili ako su, znate, precrnjeni, spaljeni? Pa, to je tako u povijesti. Jel? A naša povijest recentna je između ostalog obilježena činjenicom da su među onima koji su presudnu ulogu imali u stvaranju neovisne Republike Hrvatske bili oni koji su sudjelovali u tim nedjelima poslije Drugog svjetskog rata. Tako da je politička elita nove države bila nezainteresirana za otkrivanje pune istine o tom neposrednom poslijeratnom razdoblju. To treba istražiti. Svim istraživačima treba omogućiti da se time bave kako bi se rasprava vodila na osnovi činjenica, a ne samo na osnovi emocija i političke zloupotrebe. Što mislite, evo za kraj, što je najveća tajna koju Hrvatska još nije otkrila ili koju ne želi otkriti u svom procesu stvaranja, u svom... Pa ja ne mislim da postoje neke jako velike tajne, nego postoji veći ili manji stupanj spremnosti da se otvoreno razgovara o svemu što se dogodilo u tom procesu stvaranja Hrvatske države. Jedna od tema o kojoj se nerado govori je uloga Hrvatske u ratu u Bosni i Hercegovini. Znamo da je predsjednik Tuđman bio suočen sa mogućnošću sankcija protiv Hrvatske i mogućnošću kaznenog progona na Haškom sudu ako ne promijeni politiku prema Bosni i Hercegovini. Znamo da je od američke strane i od tadašnjeg pape Vojtile izravno stigao zahtjev da mora prekinuti sukobe sa muslimanima i da mora smijeniti Matu Bobana. To je povezano sa aktualnim problemima u Bosni. Američka koncepcija je bila uspostava Federacije Bosne i Hercegovine koja će kao imati pravo konfederalnog udruživanja sa Hrvatskom. Predsjednik Tuđman je prihvatio to rješenje, konfederacija Bosne i Hercegovine, a o onom dijelu Bosne koji je bio izvan kontrole bošnjačkih i hrvatskih oružanih snaga, tad se nije razgovaralo. Sljedeća faza je Dejtonski sporazum u koji kao polazišnu osnovu uzima Federaciju Bosne i Hercegovine i njoj dodaje Republiku Srpsku. Sad su tamo neriješeni problemi, problem statusa hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini
i nerado se govori da je za aktualno rješenje suodgovorno tadašnje hrvatsko rukovodstvo koje je prihvatilo to rješenje pod prijetnjom sankcija. Mislim da ćemo se nas dvoje još viđati na razne teme u ovom podcastu. Rado. Hvala vam najljepše na svemu što ste danas s nama podijelili. Božo Kovačević po prvi put u našem podcastu. Dosta geopolitike, dosta prisjećanja zapravo samog gospodina Kovačevića, a nešto malo i naše Hrvatske. Hvala vam što nas gledate. Vidimo se, nadam se, vrlo brzo.